Danas radimo stalak za cvijeće koji možete staviti u svoj vrt ili na svoju terasu. Potrebne su nam dvije daske dimenzija 5x5 cm, duljine 2 metra. Daske režemo na sljedeće mjere. 4 komada od 70 cm i 4 komada do 23 cm. U manjim daskama radimo utor da ih spojimo. Kada smo napravili spojeve, stavljamo ljepilo za drvo i to sve učvrstimo. Kasnije spajamo sa šerafima i stavljamo drvene tiple da prekrijemo šerafe. Vrhove daske zaštitimo piktrakom i pobojamo u crno. Kada se boja osuši, sve zajedno lakiramo.